Pozdrav svima, danas ću da vam pokažem kako da instalirate font na Windows 7 i Windows XP. Za početak skinut ćemo neki font, naprimjer na sajtu dafont.com, znači odete na sajt, možete vidjeti na bilo kojem drugom sajtu, znači gdje možete skinuti fontove, i izaberemo neki font, naprimjer ja ću uzeti neki LCD kategoriju i uzet ću naprimjer Game Over. Znači idemo na Download, Save i sačuvat ću na desku. Znači, kako instalirati na Windows 7? Znači, jednostavno otvorite WinRAR file i na file dupli TTF gdje piše, znači dupli klik, levi klik, inače otvori vam se ovako prozor i kliknete na install. I uspješno ste instalirali font i možete da obrišete ovaj file. I sad ćemo pokazati kako to da uradite na Windows XP. Na Windows XP, znači idemo na isto taj file, WinRAR file, kliknemo desni klik i izaberemo Extract Here. Znači možete ovo uraditi da provučete jednostavno iz WinRAR file u sljedećem, ali ja više volim ovako. I zatim idemo na Start, Control Panel i Folder Fonts. Znači ako vama nije ovako redosled ikonica, onda možete kliknuti ovdje na Switch to Classic View, ali možete pronaći i ovdje isto folder. I idemo na Fonts. I jednostavno samo prevučete sa desktopa file u Folder Fonts i to je to, instalirali ste željeni font. I znači ovi fajlovi više nisu potrebni, možete ih obrisati i da provjerite da li radi, znači otvorite Notepad i izaberete format, font i pronađete ime foldera fonta koji ste instalirali i na primjer kod mene Game Over se zove i povećat ću veličinu fonta da vidite i kao što vidite font radi. Isto tako možete provjeriti u Windows 7 i na ovaj način možete instalirati na Windows 7, znači u Windows 7 imaju dva načina da se instaliraju i to je to, tako se instalira font.